Nemoj se zaljubiti u mene. Ni jedna ljubav nije pomakla planine. A noć će uvijek vonjati na kafanu. Ubojica neće položiti oružje. Proljeće će izbijati iz neba i zemlje. Rijeka će ostati rijeka nekoj drugoj mladosti. Mostovi će imati drugačija imena. Živjet ćemo i voljeti se surovo. I ništa neće promijeniti način na koji smo usamljeni.